Pozdrav svima, dobrodošli na Kritiku. Zapravo, dobrodošli na krštenje Kritike koja od danas ide u jednom novom smjeru. Kao netko ko izuzetno mnogo ljubi video igre i ima veliku potrebu pričati o njima, ovo je bio jedini način, a da pri tome ne smaram svoje najmilije. Nego vas, ako vas ima. Za početak bih najavio neke nove igre koje dolaze u veljači. Mislim da će ova godina donijeti dosta dobrih naslova, isto tako mislim da će neke bitne igre izaći iz Early Accessa. Ali o tome ćemo kad za to dođe vrijeme. Za sada pogledajmo 5 najzanimljivijih igara koje dolaze u drugom mjesecu 2025. godine. Sid Meierova Civilizacija jedna je od rijetkih strateških igara koje igram redovno. A evo što su developeri rekli za sedmicu. Citiram. U Civilizaciji 7 tvoje strateške odluke oblikuju jedinstveno kulturno nasljeđe tvog rastućeg carstva. Vladaj kao jedan od mnogih legendarnih vođa iz povijesti i usmjeri tijek svoje priče birajući novu civilizaciju koja će predstavljati tvoje carstvo u svakoj eri ljudskog napretka. Sve to zvuči već poznato iz prethodnih nastavaka. Pitanje je hoće li sedmica donijeti revoluciju ili se držati dokazanog recepta. Naime, serijal Civilizacije prisutan je više od 30 godina, a svaki nastavak donio je inovacije. Od uvođenja kulture i religije u Civilizaciji 3, šesterostrukih pločica u Civilizaciji 5, pa sve do složenih društvenih politika u Civilizaciji 6. I sada je, nadam se, vrijeme za novi korak naprijed. Ono što znamo je da igra ostaje vjerna 4X formuli koja ju je učinila popularnom. Očekuje se i značajna grafička nadogradnja s modernijim vizualima i poboljšanim prikazom mapa. Rekli su i da će ovo biti igra s najvećom i najraznolikijom ponudom povijesnih ličnosti. Moći će se igrati u single player i multiplayer načinu, a nadamo se i integraciji novih sustava kao što su klimatske promjene i dinamične povijesne prekretnice. Ono što je sjajna vijest je da će biti dostupno cross-platform igranje, što znači da ne morate biti na istoj konzoli na kojoj je i vaš protivnik u multiplayeru. Ovaj serijal je imao uspone i padove. Civilization 5 je nakon početne podjele mišljenja postao klasik zahvaljujući ekspanzijama, dok Civilization 6 nikada nije ujedinio fanove na isti način. Civilization 7 ima priliku izvući najbolje iz oba svijeta, balansirati između dubine i pristupačnosti. Kingdom Come Deliverance 2. Ovo je nastavak vrlo dobre igre iz 2018. godine, igra koja je bila smještena u srednjovjekovno kraljstvo Bohemije, carsku državu Svetog Rimskog carstva s fokusom na povijesno točan sadržaj. I ne samo da su pokušali prikazati sve realno, nego i sam način borbe bio takav što je neke oduševilo zbog realnosti, a druge odbilo jer je djelovalo sporo i manje zabavno. U nastavku preuzimate ulogu Henrya, sina kovača koji traži osvetu za ubojstvo svojih roditelja. Kroz njegovu priču igrači će se suočiti s moralnim dilemama i donositi odluke koje oblikuju tijek igre. Očekuje se da će igra ponuditi još dublju povijesnu autentičnost s poboljšanim sustavima borbe i preživljavanja te bogatijom interakcijom s likovima. Svijet će dinamično reagirati na odluke igrača, pružajući jedinstveno iskustvo svakome. S impresivnim scenarijem od preko 2 milijuna riječi igra obećava duboku i imerzivnu priču koja nadmašuje svoga prethodnika. Obećano je i da će svijet reagirati na vaše odluke, nešto što mnogi developeri obećavaju i ne ispune nažalost. A ako ekipa iz Warhorse dostavi sve ovo što najavljuju, mogli bi imati jednog od kandidata za igru godine, jer igra djeluje ambiciozno. Kao i u prvom dijelu, igra je iz prvog lica što čini kombat izazovnim, pogotovo kad znamo da pucaju na realizam. Morat ćete igrati više taktički i paziti što rade neprijatelji umjesto da samo zamahujete mačem i nadate se najboljem. Neprijatelji će samim time biti puno opasniji, pogotovo ako dolaze u grupama. Po pitanju mape i veličine, developeri su rekli da će igra biti otprilike 2 puta veća nego prethodnik, što je za svaku pohvalu. Ljubitelji srednjovjekovnih RPG-ova mogu očekivati bogato i autentično iskustvo, a igra izlazi na PlayStation 5, PC-u i Xboxu. Avowed je novi akcijski RPG od ekipe iz Obsidiana, poznatih po naslovima kao što su Pillars of Eternity i The Outer Worlds. Igra je smještena u svijet Eore, isti univerzum kao i Pillars of Eternity, ali će se fokusirati na novi dio tog svijeta poznat kao Living Lands. Iako je predstavljena iz prvog lica, developeri su obznanili da će biti igrivo i iz trećeg, na sveopću radost fanova. Igra sa sobom donosi sve radosti koje RPG-ovi inače donose. Hrpu magije, skillova, oružja, neprijatelja, tajni i dungeona.
Iskreno, meni nekako djeluje kao hibrid Larianovih i Blizzardovih kreacija, što uopće nije loše. Avowed neće biti potpuno otvorenog svijeta, već će imati veće zone, za razliku od, na primjer, Skyrima. Tijekom istraživanja svijeta, igrači će komunicirati s raznim NPC-evima, a neki od njih pridružit će im se kao suputnici s vlastitim osobnostima i borbenim vještinama. Vi, kao protagonist, idete u avanturu u kojoj pomažete ljudima boriti se s misterioznom zarazom. I dok to radite, naravno, borit ćete se protiv svega i svačega, te će vam adrenalin skakati u potrazi za novim shiny lootom. Igrači koji su bili u prilici zaigrati ovu igru napominju kako je svijet jako gust sa hrpom sadržaja, naglašujući to da će vas igra držati zaposlenim, pogotovo ako ju želite u potpunosti kompletirati. Ova igra je bila prvobitno planirana za izlazak krajem 2024. godine, ali je odgođena kako bi se osiguralo dovoljno prostora između drugih velikih naslova. Sada je planirano da Avowed izađe 18. veljače 2025. Monster Hunter Wilds donosi nova čudovišta, prošireni svijet i mehanike koje bi mogle redefinirati serijal. I po svemu sudeći, bit će to još više Monster Huntera, što je svakako pozitivna stvar. Znamo da nas čeka ogroman otvoreni svijet. Wilds donosi besprijekorno povezane ekosustave, a load screenovi bi trebali biti minimalni. Uz to najavljene su i dinamične vremenske promjene. Oluje i vremenske nepogode sada mogu značajno utjecati na lov i ponašanje čudovišta. I kad smo kod čudovišta, definitivno možemo očekivati hrpu novih čudnih i spektakularnih dizajna. Trebala bi tu biti jasno vidljiva i bolja mobilnost igrača, jer lovci sada imaju pristup novim načinima kretanja i interakcije s okolišem. Ljudi koji su imali priliku isprobati beta verziju hvale kombat. Kažu da je najbolji do sada, kompleksniji je nego ikada prije, ali s praksom definitivno dolazi satisfakcija. Jedna od novih stvari je Focus Mode, gdje možete otkriti slabe točke neprijatelja i na taj način im nanositi veći damage. Ima i dobra fora gdje vas mount može nositi automatski na određeni dio mape dok se vi pripremate za sljedeću borbu, što znači da nema praznog hoda, nema gubljenja vremena. Također se možete boriti izravno s mounta, nebitno koje oružje koristite. Monster Hunter World je postavio novi standard za serijal, donoseći glatko iskustvo s minimalnim load screenovima i bogatim ekosustavom. Rise je to nadogradio većom vertikalnošću i agilnim kretanjem. Monster Hunter Wilds sada preuzima najbolje iz oba svijeta i donosi ih na novu razinu. I za kraj Elden Ring Night Rain. Otkako je prije 3 godine izašao, Elden Ring je pokupio sve moguće nagrade te nastavio fantastičan niz sjajnih igara ekipe iz From Softvera. Ne poznajem nikoga koji ima nešto loše za reći o Elden Ringu i vjerujem da jedini igrači koji ju nisu igrali su oni koji nisu fanovi Souls igara. Prošle godine najavljeno je nešto novo, nešto oko čega smo svi bili malo zbunjeni kad smo vidjeli prvi puta, a to je Elden Ring Night Rain. Ovdje se radi o preživljavanju 3 noći u neprestano mijenjajućem svijetu, prepunom poznatih i nepoznatih čudovišta i to zajedno s prijateljima ovaj put. Moglo bi se reći da je riječ o Souls-like, roguelike, RPG kooperativnoj akcijskoj igri s nasumično generiranom mapom koja vizualno podsjeća na Limgrave, početno područje Elden Ringa. Svaki run traje otprilike 30 minuta pod uvjetom da vas ne proguta smrtonosni prsten koji se polako sužava, što će vam biti poznato ukoliko ste igrali Fortnite. U ovoj igri ne možete stvoriti svog lika, nego birate jednog od 8 ponuđenih likova, od kojih svaki ima svoje prednosti, mane i ultimativne napade. Njih nadograđujete raznim skillovima i buffovima, kao što to inače ide u roguelike igrama. Svaku rundu započinjete na prvom levelu, solo ili sa 2 dodatna igrača. Igra nije cross-platform, pa ako želite igrati sa prijateljima, morat ćete biti na istoj platformi. Loot ćete pronalaziti u kampovima, spiljama i ruševinama, ali svaki put ćete naići na drukčiji raspored tema i neprijatelja. Ako padnete u borbi, vaši suigrači imat će priliku oživjeti vas. Bit će ključno brzo se opremiti prije nego padne noć, jer tada se pojavljuje jedan od glavnih bossova igre koji će vam stajati na putu. I ne bi to bila From Software igra da smrt ne boli. Ako vas suigrači ne uspiju oživjeti na vrijeme, ponovno ćete se pojaviti u blizini, ali izgubit ćete sve rune i jedan level. To možda ne zvuči tako strašno s obzirom na to koliko brzo ih opet možete skupiti, ali i dalje može dovesti do potpunog poraza cijele ekipe i prijevremenog kraja runde.
Zbog toga bi bilo najpametnije igrati s prijateljima umjesto na oslanjanje na random igrače. Treba napomenuti da je ono što izlazi u veljači beta test, a ne igra u potpunosti. No mislim da je, s obzirom da se radi o Elden Ringu, vrijedno spomenuti ovo testiranje. The life of the Night Lord. Kako to inače biva, nakon njega ćemo definitivno dobiti još detaljniji uvid u sve što nas čeka kada igra izađe. Veljača, za razliku od siječnja, dolazi sa hrpom novog sadržaja i najavljuje još jednu plodnu godinu za video igre gdje će biti ponešto za svakoga. Hvala što ste gledali i vidimo se u nekom idućem videu.